E, zalijepite si tu, da, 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 pa ne dobro ti gori. Dobra kabina nam kaže da lijepimo, evo. Halo. Ajde, lijepite. Može? Pozdravljam u ime gradske organizacije SDP-a Vukovar kao njezina predsjednica. Želim prije svega zahvaliti vama medijima što ste došli danas na ovu tiskovnu konferenciju predstavljanja kandidatkinja i kandidata koalicije Rijeke pravde u petoj izbornoj jedinici. Mojim kolegama i kolegicama koji nisu iz Vukovara, u Vukovaru ja prekrasan grad na Dunavu i upravo kao domaćin htjela bih podcrtati važnost grada u kojem se nalazimo i zašto smo baš odlučili Vukovar kao izabrali baš koalicijsku listu. Vukovar je više od simbolike i baš zbog toga smatram i htjela bih podcrtati jednu rečenicu, a to je da je vrlo neodgovorno zaboraviti prošlost, ali jednako neodgovorno je živjeti u njoj. 2019. godine, član predsjedništva SDP-a Hrvatska 2016. godine, također obnaša dužnost, također obnaša dužnost ministra branitelja 2011. do 2016. Ispred svih kandidata koalicijske liste na petoj izbornoj. Pa evo, kao što je kolega rekao, načelan sam od 2021. godine, moje ime je Josip Štorek i o dolaskom mene kao načelnika. Na početku želim samo reći za one koji brinu o nama, ovo nije predizborni skup, nego predstavljanje naše izborne liste i moram vam reći da je lijepo biti danas ovdje u Vukovaru. Ludića ukinuti A5 da bi vi novinari mogli slobodno raditi i popravit ćemo stanje naših penzionera, dakle ljudi koji su radili 40 godina i su zaslužili da bi se to može ostvariti samo poštena vlast. SDP, to je ključno. Naš plan za stan je vrlo konkretan i jasno pokazuje korake koje ćemo mi poduzeti kako bismo mladima i mladim obiteljima omogućili priuštive stanove. To je prije svega osnivanje namjenskog fonda iz kojeg bi se